izlagači, posjetitelji i mediji, u ime Zagrebačkog velesajma želim vam dobar dan i dobrodošli na svečano otvorenje Croagra, Međunarodnog sajma poljoprivrede, poljoopreme i mehanizacije, te sajmova hrane i zdravog življenja. Na samom početku zamolila bih našeg domaćina, gospođu Renatu Sušu, direktoricu Zagrebačkog velesajma, da nam se uvodno obrati. Poštovane gospođe i gospodo, cijenjeni izlagači, uzvanici, dragi gosti i prijatelji, dobrodošli na Zagrebački velesajam, na svečano otvorenje Međunarodnog sajma poljoprivrede, poljoopreme i mehanizacije Croagro i sajmova hrane i zdravog življenja. Srdačno vas pozdravljam. Posebno pozdravljam gospođu magistru znanosti Martinu Ciglević, pomoćnicu savjetnika predsjednika Republike Hrvatske za ekonomiju i izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske. Gospođu Marijanu Petir, predsjednicu Odbora za poljoprivredu i izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora. Gospodina Tugomira Majdaka, državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede i izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Gospodina doktora znanosti Luku Korlaeta, zamjenika i izaslanika gradonačelnika grada Zagreba. Gospođu Nevenku Benić, načelnicu sektora za udruge iz Domovinskog rata i izaslanicu potpredsjednika Vlade i ministra branitelja. Njegovu ekscelenciju, gospodina Pier Francesca Sacco, veleposlanika Talijanske republike u Republici Hrvatskoj. Gospodina Mladena Jakopovića, predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore. Gospodina profesora doktora znanosti Dragana Kovačevića, potpredsjednika HGK za poljoprivredu i turizam. Pozdravljam i sve prisutne predstavnike Ureda predsjednika Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora, Vlade Republike Hrvatske, grada Zagreba, gospodarskih i znanstvenih institucija, te diplomatskog zbora i medija. Za kraj poslovne godine veliko mi je zadovoljstvo najaviti uspješnu realizaciju ovogodišnjih sajmova. Poljoprivreda se vratila u glavni grad i na Zagrebački velesajam. Upravo sajam kakav poljoprivreda zaslužuje. Uz sajmove hrane i zdravog življenja imamo sajamski tematski i sadržajno komplementaran i s velikim potencijalom rasta svih sajamskih pokazatelja. Ovi sajmovi važna su platforma u predstavljanju svih tema iz područja poljoprivrede, hrane i održivog življenja, a institucionalnu podršku i pokroviteljstvo dali su predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Gordan Jandroković, Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske i grad Zagreb, te im se ovim putem posebno zahvaljujem. Ispunjeno je 6 paviljona uz predstavljanje 292 izlagača iz 21 zemlje svijeta na 16.000 četvornih metara izložbenog prostora. Naš cilj kojim se vodimo je pozicioniranje sajma kao središnjeg nacionalnog poljoprivrednog događanja u Republici Hrvatskoj, te organizacija sajma po standardu međunarodnih sajamskih organizatora u zatvorenim, grijanim i uređenim prostorima. Sajam je u skladu s tržišnim interesom, te s uvažavanjem prijedloga struke, a održava se u razdoblju mirovanja poljoprivredne aktivnosti. Kroz 4 dana održavanja sajma naši izlagači će poljoprivrednicima, ali i onima koji to namjeravaju postati, ponuditi sve što im je potrebno za uspjeh u poljoprivrednoj proizvodnji. Paviljonima Zagrebačkog velesajma zavladat će najsuvremenija poljoprivredna mehanizacija, te sva potrebna oprema i repromaterijal za proizvodnju. Vrijedne ruke i proizvodi naših OPG-ova bit će u ponudi na sajmovima hrane i zdravog življenja, koji već 11. godinu zaredom su središnje nacionalno događanje na temu hrane, zdravog življenja i povratka prirodnoj ravnoteži komplementarnim pristupima. Izlagački segment sajmova podijeljen je u 4 programske cjeline: organika i kronoplja,
apitera, mistik i hrana, a obuhvaćaju hranu u najširem smislu, proizvode od industrijske konoplje, biodinamičku proizvodnju, med i proizvode od meda, apikozmetiku te razne tehnike prirodne, energetske i duhovne medicine za sklad duha i tijela. Tradicionalno ovaj termin prati impresivna satnica programa koji je pripremljen u suradnji s domaćim i inozemnim stručnjacima na 6 pozornica. Izdvajamo okrugle stolove Agronomskog fakulteta s temama kvaliteta hrane, urbana poljoprivreda, obnovljivi izvori energije i emisijske kvote stakleničkih plinova kao i aktualne teme zeleni plan i održiva poljoprivreda te digitalna poljoprivreda u organizaciji Fakulteta agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka. Promociju zanimanja stručnjaka u poljoprivredi svojim budućim polaznicima predstavit će srednje strukovne škole i fakulteti kroz stručna predavanja. Najavljujemo i najveće nutricionističko savjetovalište u ovom dijelu Europe, 14. Međunarodni Hupedov kongres, predavanja Krešimira Mišaka, udruge Kronoplja, zatim istine i zablude o medu, te veliki broj praktičara različitih metoda i tehnika komplementarne medicine, ali i jednu inovaciju, salata u kapsuli. Uz vodeće hrvatske profesionalce ove godine predstavljaju se zemlje Portugal, Indija i Italija, kroz svoje gospodarske, gastronomske i kulturne aktivnosti. Očekujte više od 200 sati raznovrsnog i kvalitetnog programa. Vjerujem da će zasigurno svatko od vas pronaći nešto za sebe. Hvala svakom izlagaču na ukazanom povjerenju, te partnerima sajma, Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, Hrvatskoj agenciji za poljoprivredu i hranu, Agronomskom fakultetu iz Zagreba i Fakultetu agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka. A posebno hvala voditelju sajmova Damiru Pavleku i njegovom timu na velikom trudu i realizaciji ovogodišnjeg termina sajmova. Još mi ostaje pozvati sve građane da povedu svoje najmilije i dođu razgledati najveću poljoprivrednu izložbu strojeva i opreme u Hrvatskoj uz degustaciju domaćih proizvoda. Dobrodošli! Zahvaljujem gospođi Suša. Institucionalna podrška ovim sajmovima uistinu je snažna. Jedan od partnera je Hrvatska poljoprivredna komora, a danas sa nama je njezin predsjednik, gospodin Mladen Jakopović. Izvolite. Poštovana gospođo Ciglević, izaslanice, poštovana gospođa Petir, izaslanice predsjednika Sabora, državni tajniče Majdak, izaslaniče predsjednika Vlade, vaša ekscelencija, gospodine Pier Francesco Sacco, gospodine Korlat, gospođo Suša, cijenjeni poljoprivrednici, cijenjeni konzultanti, cijenjeni trgovci, cijenjeni učenici, cijenjeni studenti. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas na Međunarodnom sajmu poljoprivrede, poljopreme, mehanizacije i sajmova hrane i zdravog života ili življenja Croagra. Hrvatska poljoprivredna komora podupire i sudjeluje u ovakvim manifestacijama i aktivnostima sajma od samog početka. Na njemu smo prije 3 godine proslavili 10-godišnjicu našeg postojanja i time dali prije svega do važnosti i potrebe održavanja ovakvih manifestacija i ovakvih događanja u našem glavnom gradu. Hrvatsku poljoprivrednu komoru osnovao je Hrvatski sabor sa ciljem povezivanja poljoprivrednih proizvođača u jednu organizaciju u kojoj bi lakše mogli zastupati interese naših poljoprivrednih proizvođača na europskoj, ali i naravno na nacionalnoj razini. Komora danas predstavlja 70.000 OPG-ova i organizirani su kroz rad 19 sektora. Sudjelujemo u radu gotovo svih sektora civilnog dijaloga Europske komisije i punopravna smo članica jedne od najvećih, odnosno najveće europske poljoprivredne organizacije Copa-Cogeca. Također na nacionalnoj razini redovito sudjelujemo u radu gotovo svih povjerenstava Ministarstva poljoprivrede, u radu Saborskog odbora za poljoprivredu, ali osim toga i svim nacionalnim i međunarodnim znanstvenim projektima i na taj način pokušavamo, odnosno uključujemo proizvođače s ciljem pronalaska novih
inovativnih rješenja u sektoru koje su u ovom trenutku prijeko potrebne. Za mjesec dana znamo da ulazimo u novo programskom razdoblje, u ovom trenutku sa izazovima koje nismo mogli vjerovatno ni sanjati, a kamoli zamisliti. Stvoren je jedan ozbiljan konflikt između ciljeva zajedničke poljoprivredne politike i situacije koja se nalazi na terenu u ovom trenutku, budući da su poljoprivrednici suočeni sa ogromnim izazovima u proizvodnji, kako zbog energetske situacije, tako i zbog poremećaja u globalnom lancu opskrbe. To je uzrokovalo i ogroman rast troškova proizvodnje, ali u konačnici se prelilo i na potrošače i imamo rast cijena za krajnje potrošače. Cilj nam je, znamo, prema strateškom planu poljoprivredne proizvodnje da dođemo do 30 milijardi kuna godišnje, tek smo na nešto malo više od pola puta, imamo izazovno vrijeme pred nama. Možda će nam pomoći malo i inflacija o tome da malo prije dođemo do tog cilja, ali znamo da imamo ogroman pad prihoda u poljoprivrednoj proizvodnji, pogotovo u određenim sektorima, da ih ne nabrajam sada. Rast inputa u poljoprivrednoj proizvodnji su nekoliko puta u odnosu na prošle godine u određenim sirovinama. Dugoročno takvo poslovanje je vrlo nije održivo, da ne upotrijebim koju grubu riječ, i potrebni su sigurno duboki napori za i ulaganje u ovaj sektor. Međutim, investicija, ovaj sajam to svakako dokazuje, ne trebamo gledati na gubitak, nego kao na otvorenje novih prilika za sektor i ono što zapravo najviše možemo pružiti u ovom trenutku. Hrvatska treba sigurno raditi na povezivanju turizma i poljoprivrednih proizvođača, pogotovo na lokalnoj razini. Time apeliramo u ovom trenutku i na grad Zagreb da to isto duboko promisli o tome. Također možemo istaknuti veliki potencijal u razvoju sigurno ekološke proizvodnje. Ovaj naš prsten oko Zagreba je dobar primjer o tome. Naše prednosti su sigurno u bioraznolikosti i ogromnim natura područjima koja Hrvatska ima. Dobrom strategijom sigurno trebamo brendirati našu zemlju kao oazu zdravog života i zelenog turizma, obogaćeno visoko kvalitetnim ekološkom gastronomskom ponudom, jer činimo zapravo svega 0,4% proizvodnje Europske unije. Prije svega želim pohvaliti trud organizatora sajma, posebno pohvaljujem gospodina Pavlaka, koji doprinose promociji poljoprivrednih zanimanja. Ova naša mladež tu je svakako primjer toga, i povezivanju realnog sektora sa školskom i akademskom zajednicom. Svima zajedno želim uspješan nastavak sajma sa posebnom željom da se što više fokusiramo na mogućnosti, na pozitivne rezultate, na nova radna mjesta koja možemo stvoriti, podizanje ruralnog turizma, razvoj inovacija i biogospodarstava, te zajedno svojim znanjem i dobrim upravljanjem odgovorimo na ovu situaciju u kojoj smo se našli. Hvala lijepo na pozivu. Hvala gospodinu Jakopović. Svoj doprinos dao je ovim sajmovima, dao je Talijanski institut za vanjsku trgovinu. Zadovoljstvo mi je najaviti njegovu ekscelenciju gospodina Pier Francesca Sacca, veleposlanika Talijanske republike, da nam se obrati. Dear Director of the Zagreb Fair, dear President Petir, dear State Secretary, Deputy Mayor, authorities, ladies and gentlemen, I am really very pleased to participate in this opening session of the second edition of CroAgro. Italy's highly qualified contribution to it bears testimony to the importance of the agri-food sector in our country, as well as to the strong and multifaceted ties connecting Italy and Croatia also in this field. Overall, relations between Italy and Croatia have been strongly improving over the last 3 years, finally taking on a more strategic dimension, where both countries are more aware of the reciprocal importance and complementarity. This holds true especially in the economic sector.
The trade exchange in 2021 reached an all-time record of 5.9 billion euros. The partial data released so far for the current year motivate us to be even more optimistic, as in the first 8 months the bilateral trade volume already reached 5.5 billion euros with a whopping increase of 49%. After 10 years, Italy is again the first trade partner of Croatia, and agri-food products, agricultural machinery and equipment are among top import and export products. As you will see at the Italian meeting point, which I warmly invite you to visit, of course, Italy is present here with representatives of 8 companies and 3 trade associations, which bring the full range of Italy's expertise and cutting-edge technology in the agri-food and machinery sector. Italy is indeed the 3rd largest economy in the Eurozone and one of the leading agricultural producers and food processors in the European Union. Agriculture as a whole is one of Italy's key economic sectors, accounting for 2.2% of our GDP. In particular, talking innovation, there are now over 400 companies and startups in Italy, often managed by young farmers, offering digital technologies and solutions, 56% of which can be used across several agricultural sectors. Most of these innovations are applied in fruit and vegetable production, cereal production, and viticulture. The benefits of smart farming are particularly important for activities such as cultivation, sowing, harvesting, planning, storage management, and logistics. The workshop organized later today by the Italian Trade Agency here in Zagreb will shed some light on the existing opportunities for much more bilateral business cooperation in the mutual interest. In this respect, let's keep in mind that agriculture and food processing was one of the topics of the first ever Italy-Croatia Business Forum held in Rome last May. Back to back with the bilateral committee of ministers, to which State Secretary Majdak participated, over 50 companies from both countries took part to the Business Forum, which provided an important boost to bilateral trade and economic relations. Now I'm so pleased to hail Italy's qualified participation to Croagro as the first follow-up to that business forum. Italian willingness is there to improve even further the mutual knowledge between our economic and entrepreneurial communities and exchange best practices to create new business opportunities. Finally, I cannot fail to briefly mention that Rome submitted its candidacy last year to host Expo 2030, whose themes are complementary with the focus of Croagro Fair. Rome and its territory represent indeed the largest agri-food center in Europe. By the way, also hosting the United Nations hub for agriculture, food security, nutrition. The Italian bid for Expo 2030 is based on the concepts of sustainability, innovation, transformation. So let me hope that Croatia, of course, officially support Rome's candidacy soon, and that Croagro has all the success it fully deserves. Long live Ita-Croagro cooperation. Thank you. Thank you, Mr. Sako. Sajmovi imaju veliku podršku od grada Zagreba, koji je i pokrovitelj ovogodišnjeg termina. Sa zadovoljstvom pozivam gospodina Luku Korlajeta, zamjenika i izaslanika gradonačelnika grada Zagreba. Hvala vam lijepo. Jako mi je drago da vas mogu pozdraviti u ime gradske uprave. Gradonačelnik nažalost nije mogao doći, ali ima već od prije dogovoren drugi protokol, ali evo srdačno vas sve pozdravlja. Ima puno govornika u ovom uvodnom dijelu, 7 čak, pa ću ja malo skratiti svoj govor da ne duljim. Poštovana gospođo Suša, prije svega gospođo Ciglević, Petir, gospodine Majdak, Jakopović i Sako, poštovani svi ostali uzvanici, jako mi je drago da mogu obilježiti otvaranje ovog sajma, čije su brojke zaista impresivne. 2 sajma u 4 dana, u 5 paviljona, 21 zemlja
i 280 izlagača. Te brojke zaista izgledaju sjajno i nagovještaju neku novu energiju i neki novi puls koji se događa na Zagrebačkom velesajmu. Meni je uvijek drago ovdje doći i kao građanin, i kao dužnosnik, i kao arhitekt, jer, dakle, kao građanin, zato jer ovaj dio grada zaista dobiva jednu novu vibrantnost. Kao dužnosnik, zato jer vidim da se nova uprava velesajma itekako trudi da to tako bude, a kao arhitekt, zato jer se nadam da će ovaj prostor velesajma, koji je u arhitektonskom i urbanističkom smislu zaista važan, da će u godinama koje dolaze dobiti neki novi smisao, neki novi izgled i neke nove funkcije. Dva sajma koja se ovdje odvijaju u narednim danima, dakle Cro Agro i sajmovi hrane i zdravog življenja, su zaista, rekao bih, važni za boljitak grada i države. Cro Agro, prije svega, moglo bi se reći, bez alata nema zanata, odnosno bez strojeva i mehanizacije nema suvremene poljoprivrede. A kada govorimo o zdravoj hrani, dozvolite mi da još jednom naglasim da je grad Zagreb jako puno ulaže u lokalnu proizvodnju hrane, odnosno kratke lance opskrbe, i sve veću pažnju posvećujemo podrijetlu i kvaliteti hrane, smanjenju broja posrednika i podržavamo izravnu kupnju od proizvođača, što omogućava zdravstveno ispravnu i kvalitetniju hranu, sljedivost i svježinu, a ujedno i zdraviju prehranu. Stoga smo i osigurali izlagački prostor u paviljonu 7 za 32 poljoprivredno-prehrambena proizvođača s područja grada Zagreba koji proizvode vlastite proizvode i od kojih mnogi imaju onaj certifikat plavi ceker koji garantira nadstandard u kvaliteti. Evo, u ovom lijepom prostoru kongresne dvorane, koja je za ovu prigodu zaista vrlo decentno i ukusno opremljena, želim svima u ova naredna 4 dana da nađu nešto za sebe, da se educiraju, da kupe, naravno, neki od proizvoda i da zajedno svi razmijenimo vrijedne i važne informacije. Svih vas srdačno pozdravljam. Pokroviteljstvo je dalo i resorno ministarstvo koje iznimno podupire ove sajmove, stoga najavljujem gospodina Tugomira Majdaka, državnog tajnika i izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Izvolite. Hvala. Ovdje malo zasljepljuje, ali dobro, sve vas vidim u prvom redu, ali i vas ostalo. Dobar dan svima, poštovana gospođo Ciglović, poštovana gospođo Petir, poštovana gospođo Suša, vaša ekscelencija gospodine Sako, poštovana gospodine Jakopović, gospodine Kovačević, ja ću nastaviti dalje, gospođo Sokolić, predstavnici grada, gospodine Korlajt, službe grada, vidimo ovdje puno isto tako službi iz grada Zagreba, ali i susjednih općina i gradova, drage poljoprivrednice, dragi poljoprivrednici, drage učenici, studenti, izlagači, predstavnici medije. Osobito mi je čast zadovoljstvo pozdraviti vas prije svega u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, također ministrice poljoprivrede gospođe Marije Vučković, te u svoje osobno ime i naravno u ime resornog ministarstva. Zahvaljujem na pozivu i čestitke organizatorima na kontinuitetu od 2019. Dakle prije korone, kada je ponovno nakon 30 godina ovaj sajam poljoprivrede, ali sada u novom nazivu, u novom ruhu, dakle Cro Agro, sajam poljoprivrede, poljopreme, mehanizacije, ali i sajmovi hrane i zdravog življenja, dakle nakon 30 godina u novom ruhu kad je ponovo ugledao svjetlo dana ovdje u prostoru koji on to zaslužuje, dakle prostoru Zagrebačkog velesajma, nakon što imamo nekoliko sajmova regionalnog karaktera, dakle u proljetnom i jesenskom izdanju imamo Gudovac, sajam poljoprivrede, također međunarodni sajam, također i Farm Show u Osijeku. Dakle, ovaj sajam
je ono što hrvatska poljoprivreda također treba i što hrvatska poljoprivreda, ali i hrvatski poljoprivrednici zaslužuju. Također i Zagrepčanke i Zagrepčani zaslužuju u doba adventa ovaj sajam i mi ćemo kao Ministarstvo poljoprivrede dakle nastaviti podržavati organizaciju ovog sajma kao temelj budućeg razvoja hrvatske poljoprivrede zajedno sa svim ostalim stručnim i znanstvenim manifestacijama. Pozdravljam ovdje također i predstavnike dakle oba naša fakulteta, Agronomskog fakulteta, Fakulteta agrobiotehničkih znanosti u Osijeku, koji su temelj dakle primjene znanosti u praksi. Ovdje će tijekom 4 dana biti održana brojna stručna i znanstvena predavanja koje će biti doprinos onome što hrvatska Vlada i Ministarstvo poljoprivrede cilja u strategiji hrvatske poljoprivrede, ali i u strateškom planu zajedničke poljoprivredne politike koji se od 1. siječnja provodi i na području Republike Hrvatske. Ciljamo, kao što je gospodin Jakopović rekao, 30 milijardi outputa u hrvatskoj poljoprivrednoj proizvodnji. Trenutno smo na 20,6 milijardi, nije to samo odraz inflacije, ovaj porast u godišnjem rastu od 13,3%, već i određena povećanja produktivnosti hrvatske poljoprivrede. I ovaj sajam, dakle, uz nova dostignuća u agrotehnici, uz nova dostignuća u poljoprivrednoj mehanizaciji i u opremi, dakako da može, dakle, svima nama pomoći u realizaciji ovih ciljeva. Što se tiče same primjene moderne mehanizacije, hrvatska poljoprivreda, dakle, je obilježena, naravno, s jedne strane dobrim segmentom zastarjele poljoprivredne mehanizacije, ali s druge strane, evo, prošle godine 7,5% u odnosu na prethodnu je povećanje broja novoregistriranih traktora u Republici Hrvatskoj. Čestitke svima onima koji, a vidim ih i ovdje, danas su ovdje ne samo na ovom otvaranju, nego će biti i u paviljonima sa svojom mehanizacijom prisutni. Dakle, čestitke svima onima koji približavaju nova dostignuća u poljoprivrednoj mehanizaciji našim poljoprivrednicima kako bi, evo, taj segment naše poljoprivredne proizvodnje bio produktivniji. Na raspolaganju su nam sredstva od 3,8 milijardi eura za programsko razdoblje od 2023. do 2027. godine uz omotnicu nacionalnog proračuna koji smo uvećali, evo, hrvatska Vlada i Hrvatsko Ministarstvo poljoprivrede je uvećalo ovu omotnicu sa 15 na 20% našeg doprinosa, točnije 103 milijuna eura smo pojačali i osnažili ovu omotnicu kako bi ispunili sve one ciljeve koje smo zacrtali. U tom kontekstu također podsjećam na realizaciju programa ruralnog razvoja gdje smo ugovorili preko 21 milijardu kuna, a isplatili 17,5 milijardi kuna, dakle, upravo za ovaj segment razvoja hrvatske poljoprivrede i prehrambene industrije. Ciljano za nabavu poljoprivredne mehanizacije, odnosno traktora i kombajna, ugovoreno je 1,1 milijardu kuna, dakle ogroman iznos usmjeren prema ovom segmentu razvoja poljoprivredne proizvodnje. Što se tiče drugog segmenta koji obilježava ova 4 dana sajmovanja ovdje u prostorima Zagrebačkog velesajma, to su sajmovi zdrave hrane, odnosno zdravog življenja. Hrvatska je među prvih 7 zemalja Europske unije, iako smo najmlađa zemlja članica, po broju zaštićenih proizvoda vezano za standarde kvalitete, EU oznake kvalitete, oznake izvornosti i zemljopisnog podrijetla i nova 3 proizvoda, prehrambena proizvoda očekujemo za priznavanje, ukupno je 38 priznato, slijedi priznavanje dalmatinske janjetine, goranskog meduna, odnosno komiškog rogača, uz 12 novih proizvoda koji su u postupku registracije. Sve to govori da imamo veliku raznolikost u našim autohtonim, lokalnim prehrambenim proizvodima koji možemo ponuditi na zajedničko tržište Europske unije. Stoga u ovom okviru 4 dana sajma u Zagrebu u doba adventa, u doba kada poljoprivreda miruje,
želim pozvati sve hrvatske poljoprivrednike da posjete sajam, da posjete Zagreb, a također želim ugodan posjeti samim Zagrebčankama i Zagrebčanima koji mogu ovdje vidjeti mnogobrojna suvremena dostignuća u poljoprivrednoj proizvodnji, s naglaskom na poljoprivrednu opremu i mehanizaciju, ali isto i onaj segment stručnih i edukacijskih predavanja je važan za naše poljoprivrednike kako bi sve ove ciljeve koje smo nabrojali, odnosno koje smo zacrtali i ostvarili. Evo, hvala još jednom na pozivu, želim pun uspjeh kako organizatoru, svim institucijama koje su doprinijele organizaciji ovog sajma, također i onima koji će posjetiti, ali oni koji će biti neposredni sudionici ovog sajma. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Majdaku. Sa zadovoljstvom najavljujem gospođu Marijanu Petir, predsjednicu Saborskog odbora za poljoprivredu, ujedno i izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Jandrokovića, pokrovitelja ovogodišnjeg sajma. Izvolite. Poštovani organizatori, dragi izlagači i poljoprivrednici, poštovani studenti, izaslanice predsjednika Republike Hrvatske, izaslaniče predsjednika Vlade Republike Hrvatske, vaša ekscelencijo, veleposlaniče Republike Italije u Hrvatskoj, veleposlaniče države Izrael u Republici Hrvatskoj, uvaženi predstavnici diplomatskog zbora, zamjeniče gradonačelnika grada Zagreba, predsjedniče Hrvatske poljoprivredne komore, direktorice Velesajma sa suradnicima. Pozdravljam vas u ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, koji je i pokrovitelj CroAgro, Međunarodnog sajma poljoprivrede, poljoopreme i mehanizacije i sajmova hrane i zdravog življenja, čija sam danas izaslanica. Također vas pozdravljam u ime svog matičnog odbora, Odbora za poljoprivredu Hrvatskog sabora, kao i u svoje osobno ime. Veliko mi je zadovoljstvo sudjelovati na današnjem otvorenju, znajući da gotovo 300 izlagača iz 21 zemlje izlaže svoje proizvode tijekom sajma i da će ovaj sajam biti u stvari jako dobra prilika za razmjenu iskustava, praksi i primjene novih rješenja u poljoprivredi, kako za naše poljoprivrednike, tako i za proizvođače mehanizacije i poljoopreme. Konkurentnost poljoprivrede kao jedna od najvažnijih gospodarskih grana o kojoj ovisi proizvodnja hrane za naše građane po pristupačnim cijenama suočava se sa visokim zahtjevima europskih zelenih politika, sve učestalijim klimatskim promjenama, još uvijek prisutnim izazovima koji se odnose na poremećaje u opskrbnom lancu uvjetovane pandemijom COVID-19, također i agresijom na Ukrajinu, rastom cijena energenata i drugih inputa, što sasvim sigurno od nas traži drugačiji pristup od dosadašnjeg. Ovi izazovi zahtijevaju prilagodbu, ali i primjenu novih tehnika i tehnologija u poljoprivredi o kojima poljoprivrednike, ali i lokalne zajednice treba informirati, educirati i stvarati okvir za jačanje ukupne održivosti poljoprivredne proizvodnje. U tom smislu posebno bih naglasila potrebu brže digitalizacije hrvatske poljoprivrede, koja je usko vezana i uz dostupnost širokopojasnog interneta na ruralnim područjima, ali predstavlja i preduvjet ostanka ljudi na hrvatskom selu i poticaj pokretanju poslovnih aktivnosti u slabije razvijenim područjima. Hrvatska se ima naravno sa čime pohvaliti i podsjetit ću da je o tome i ocjenu dala Europska komisija u pripremama za naš nacionalni strateški plan, gdje je jasno navedeno da Hrvatska ima najveći potencijal u Europskoj uniji za razvoj biogospodarstva, da nam površine pod ekološkom proizvodnjom rastu, da u odnosu na druge države članice koristimo manje pesticida, herbicida i antimikrobnih sredstava, a isto tako Hrvatska je GMO free zemlja i ponosna sam što je moj odbor inicirao, Hrvatski sabor usvojio i deklaraciju o Alpe-Adria-Dunav području slobodnom od GMO-a, gdje smo pozvali i naše susjede da se priključe toj inicijativi, jer tako promičemo održivu poljoprivrednu proizvodnju i naš turizam, ali čuvamo naša prirodna bogatstva i kulturno nasljeđe sa kojim se posebno ponosimo.
Vjerujem kako je više od 200 sati sajamskog programa prilika za razgovor sa nadležnim institucijama, što poljoprivrednicima treba da bi i dalje nastavili proizvoditi hranu za nas, što stanovnicima sela treba da bi i dalje ostali živjeti na hrvatskom selu i čuvali hrvatski prostor. Ovo je i prilika da vidimo kako otkloniti prepreke koje poljoprivrednicima stoje na putu snažnijeg korištenja i proizvodnje obnovljivih izvora energije, ali i koje prepreke stoje na putu prema održivijoj poljoprivrednoj proizvodnji na koju nas poziva i Europski zeleni plan. Naš je cilj, ključni cilj mogla bih reći, proizvodnja zdravstveno ispravne, cjenovno pristupačne i kvalitetne hrane, ali i strateško pozicioniranje hrvatske poljoprivrede za budućnost kako bismo osigurali veće razine samodostatnosti u proizvodnji hrane i poljoprivrednih proizvoda, što nam u ovim izazovnim vremenima treba biti prioritet. Tome treba pridodati i sve učinke koje poljoprivreda ima na održivost i očuvanje ruralnih područja, od njenog utjecaja na generacijsku obnovu hrvatskog sela, pa do očuvanja identiteta ruralnih područja, a u konačnici rekla bih i očuvanja našeg nacionalnog identiteta, ali i naše nacionalne sigurnosti, jer tko će čuvati hrvatski prostor ako hrvatska sela ostanu prazna. Zato ovaj sajam smatram važnim, a svim izlagačima, proizvođačima poljoprivredne mehanizacije, proizvođačima poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, predavačima i sudionicima sajamskog programa želim uspješnu razmjenu iskustava, znanja i ideja koje će, vjerujem, u konačnici doprinijeti podizanju konkurentnosti i produktivnosti hrvatske poljoprivrede, čemu svi zajednički težimo. Hvala vam na doprinosu i na pažnji. Hvala gospođi Petir, a sada s osobitim zadovoljstvom najavljujem gospođu Martinu Ciglević, pomoćnicu savjetnika predsjednika Republike Hrvatske za ekonomiju i izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića da otvori ovogodišnje sajmove. Poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatske vlade, poštovana predsjednice Odbora za poljoprivredu i izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, poštovani veleposlaniče Talijanske republike u Republici Hrvatskoj, poštovani zamjeniče i izaslaniče gradonačelnika grada Zagreba, poštovana ravnateljice Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, poštovani predsjedniče Hrvatske poljoprivredne komore, poštovana direktorice Zagrebačkog velesajma, dragi učenici srednjih škola, cijenjeni predstavnici medija, izlagači, posjetitelji, veliko mi je zadovoljstvo u ime predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića najsrdačnije vas pozdraviti prigodom otvorenja Međunarodnog sajma poljoprivrede, poljopreme i mehanizacije Croagro i sajmova hrane i zdravog življenja. Prije svega željela bih čestitati direktorici Zagrebačkog velesajma i gradu Zagrebu na sjajnoj organizaciji ovih sajamskih manifestacija. Predsjednik Republike pozdravlja i podržava svako poticanje proizvodnih i uslužnih djelatnosti radi povećanja konkurentnosti i produktivnosti hrvatskog gospodarstva, napretka i održivog razvoja, te ćete u svome radu i nadalje imati njegovu podršku. Ove manifestacije pružaju priliku sudionicima da se upoznaju s bogatom tradicijom koju Hrvatska ima u proizvodnji i pripremi poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda i svakako s našom dinamičnom industrijom hrane i pića. Industrija hrane i pića ističe se visokim udjelom u BDP-u, ukupnoj zaposlenosti i izvozu, što je čini važnom industrijskom granom. S obzirom na to da prehrambena industrija ima višestruke učinke na BDP, te utječe i na razvoj ostalih gospodarskih sektora poput turizma, od strateške je važnosti za gospodarstvo Republike Hrvatske. Ipak, osjećam se dužnom naglasiti da bi unatoč svim ovim postignućima geopolitičke neizvjesnosti i klimatske promjene mogle dodatno zamrsiti planove prehrambenoj industriji.
a našim poljoprivrednicima već načetim niskom produktivnošću zemljišta i rada, nedostatkom ulaganja i niskim prihodima dodatno ugroziti sposobnost da obrađuju zemlju i proizvode hranu. Navedene, da se tako izrazim, ugroze koje ne samo da negativno utiču na naše interese, već i na interese Europske unije, zahtijevaju neodgodiv i učinkovit odgovor uz stav kako je rast konkurentnosti u najvećoj mogućoj mjeri od najveće važnosti. U tom smislu možemo samo podržati napore koji se poduzimaju na razini Unije kada je u pitanju visok rast ulaznih cijena za naše poljoprivrednike kako bi se osigurale dostatne količine repromaterijala za održavanje i nastavak poljoprivredne proizvodnje Republike Hrvatske. Dugoročno, put kojim se moramo kretati mora uključivati inovacije, istraživanje i svakako nove tehnologije koje su ključne za uspješno stvaranje konkurentne, poljoprivredne i prehrambene industrije, a na umu svakako moramo imati činjenicu kako su poljoprivrednici nezamjenjivi u zaštiti prirode, borbi protiv klimatskih promjena i očuvanju biološke raznolikosti i kako kroz svoje politike i odluke tu njihovu važnost moramo primjereno i vrednovati. Hrvatska ima velik potencijal unaprijediti rezultate svoga poljoprivrednog sektora i ruralnog gospodarstva. Ruralni prostor jedno je od naših najvećih bogatstva i trebamo djelovati u skladu s time. Vjerujem da u budućnosti možemo gledati s optimizmom i na sve ove izazove gledati kao na priliku da ponosno pokažemo što Hrvatska može postići kada udruži svoje snage i zajedno djeluje. U ime predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića posebna mi je čast proglasiti CroAgro Međunarodni sajam poljoprivrede, poljoopreme i mehanizacije i sajmove hrane i zdravog življenja otvorenim. Hvala lijepo. Ciglević na dolasku i otvorenju ovogodišnjih sajmova. Zahvaljujem i svima vama, dragi uzvanici, a sada slijedi obilazak izložbenih prostora. Hvala.